smo tražile, sada tražimo! Nismo tražile, sada tražimo! Studenti Akademije dramskih umjetnosti prosvjeduju i dva dana bojkotiraju nastavu jer se, nakon dvije godine suspenzije, na posao vratio profesor kazališne režije Ozren Prohić. Tražimo ostavku profesora Prohića. On je trenutno prijetnja za sigurnost svih studenata. Dekan Zagrebačke akademije Davor Švajić bio je na prosvjedu i sa okupljenima poslušao 23 minute audio snimke spornog Prohićevog govora. Snimka je nastala prije 6 godina nakon probe u 2 u noći. Pa dajte izranžirajte neki skandalozno! Nije mi dobro! Jer vi znate šta vi radite, da meni nije dobro! Želim vam, vama, vašem ocu i vašoj materi, da tako im nije dobro kao meni što mi je dobro. Ma daj, brate, napravi predstavu, jebo. Pa prvi put sam pograo ovo zbog tebe. Studenti tvrde da je profesor na toj snimci, ali i u puno drugih slučajeva bio pod utjecajem alkohola. Tu su razna poniženja, tu su ucjenjivanja. To su seksualna uznemiravanja, psihološka uznemiravanja. Moje kolegice su tražile stručnu pomoć godinama nakon toga što su imale posla sa našim profesorima, prvenstveno Ozrenom Prohićem. Zbog povratka Prohića na posao, svi profesori iz povjerenstva za unutarnje istrage koji su ocijenili da se Prohić ne bi trebao vratiti na posao, dali su ostavke. Brojni drugi profesori podržavaju studente i smatraju da je Prohićevo ponašanje neoprostivo. Smatram da je važno da ovaj slučaj bude razriješen i iskreno se nadam da će uistinu biti razriješen na dobrobit studenata. Osim ostavki Prohića i dekana, studenti traže jamstva da uznemiravanja svake vrste mogu učinkovito i slobodno prijavljivati. Prijaviti profesora zahtjeva ogromnu hrabrost, a jako puno ljudi tu hrabrost nema, jer naša umjetnička zajednica je mala. Isti ljudi koji nam tu predaju su ljudi koji će nam kasnije davati poslove. Znači, radi se o sustavu gdje je ogroman disbalans moći, čak i kad nam je omogućeno prijavljivanje. Dekan tvrdi da je Prohića morao vratiti na posao jer je državno odvjetništvo odbacilo kaznenu prijavu za seksualno zlostavljanje. Etički prekršaj, kaže, nisu bili dovoljni za otkaz, nego za opomenu pred otkaz. U ovom trenutku nije bilo etičkog prekršaja, po onom što su mišljenja povjerenstva, za bilo kakvo radno-pravno postupanje. Etički postupci nisu, s druge strane, ono što uopće ima utemeljenje da bi se samo po tome i radno-pravno postupalo. Dekan Švajić stavio je svoj mandat na raspolaganje. O njegovom povjerenju, ali i o slučaju Prohić, raspravljat će se sutra ujutro na izvanrednoj sjednici Akademijskog vijeća. Marina Barukčić, Al Jazeera, Zagreb.